Svake godine početkom rujna otok Žirje doživi pravu biciklističku invaziju. Razlog zbog kojeg biciklisti svih uzrasta preplave najudaljeniji šibenski otok je popularna biciklijada Đir za Žir, koja iz godine u godinu privlači sve veći broj ljubitelja vožnje na dva kotača. Ako popularnost žirjanske biciklijade, koju domaći zovu biciklijada, nastavi ovako rasti, standardni će trajekt uskoro postati pretjesan da primi sve bicikliste koji se žele provozati Žirjem. Upravo to je i bila prvotna želja organizatora ekološke udruge Žir. Počelo je u stvari u prometanje naših negativnih stvari u pozitivne, a to je da je to zabačen otok na kojem nema prometa, na kojem je vojska bila blokirala život, ali ostalo je onda ovo gdje ljudi danas voze bicikle. Dakle, prometnuli smo minuse u pluseve i doveli evo 500 ljudi. Ove godine posjet je srušio sve rekorde. Bicikliralo je i staro i mlado. Čak 400 natjecatelja, od čega 54 pripadnice ljepšeg spola. Uz šetače i pratnju, Žirje je posjetilo gotovo 600 ljudi. Vrijeme je krasno, puno je ljudi, svake godine sve više ljudi, što nam je super drago, ali s druge strane ogroman izazov. Iz godine u godinu imamo kako ugostiti te ljude, a naravno motiv nam je i dalje da ljudi što više dolaze na naš otok, da otkriju kako je zapravo ovdje voziti biciklu, šetati, kupati se i provesti neko vrijeme, i tako nadamo se da ćemo ih privući još više. Šibenčani, ali biciklisti iz svih krajeva Hrvatske, jednostavno obožavaju žirjansku biciklijadu. Važnije od vožnje je dobro druženje i pozitivna atmosfera koja ovu manifestaciju prati od početka. Pa kao i svake godine ovaj Žir za Žir predstavlja zapravo nešto više od biciklijade. Vidite i sami ovaj susret, ovoliko ljudi, ova lipa atmosfera opuštena u kojoj svi uživaju u bogatima prirode ovog prekrasnog dana i ovom predivnom sportu. Fenomenalno, ja sam treći put na bicikli, sudjelovala smo u ovim domaćim triatlonima na Brodarici i u Šibeniku i evo sad nekako u slijedu Žirje, utrka i eto išla probati, super, fenomenalno. Neki su zbog biciklijade potegnuli čak i iz Njemačke i nisu zažalili. Imam prijatelja surfere na Jadri koji su mi rekli za utrku na Žirju, pa sam odlučio sudjelovati. Jako mi se sviđa. Staze na Žirju prilagođene su svima. Dječje utrke voze se posebno, a ostali su podijeljeni na sportsku i rekreativnu kategoriju. Rezultati koji se postižu u sportskoj kategoriji na najvišoj su razini, ali ni rekreativcima nije lako. Početna ideja bila jedna opća biciklijada, familijarna, ali kako su ljudi dolazili raznih profila, natjecatelji, sportaši, doista ambiciozni, tako smo to razvrstali, tako da imamo sjajnih rezultata koji se ne bi postigla nijedna utrka profesionalna, a s druge strane vidite da imamo kategoriju sve do tricikla i romobila. Ja? I to nam jako drago da tu dolaze cijele obitelji, da dolaze jako dobri sportaši i da se svi skupa dobro provedemo. Jake rujanske kiše ove su godine dosta razrovale žirjanske puteve, pa je mnogim rekreativcima Đir za Žir bio veći izazov nego inače. Dojmovi su dobri kao i svake godine, međutim ove godine je staza u stvarno lošem stanju od kiša i bilo je malo problematičnih mjesta stvarno za vožnju. Pogotovo za ljude koji su rekreativci, koji ne voze svaki dan, mislim da nije bilo lako, ali mislim organizatorima svaka pohvala, stvarno svake godine je sve vrhunski organizirano, vrhunski smo ugošćeni na Žirju i nadam se da će još dugo godina ova manifestacija potrajati. Nakon 10. Đira za Žir, u to više ne treba ni sumnjati. Biciklijada je stekla status događaja koji se ne propušta. I to s razlogom.